Hvala lijepa. Sljedeća pojedinačna rasprava je uvaženog zastupnika Ivana Pernara. Izvolite. Hvala uvaženi predsjedniče Reiner. Pa htio bih reći da sjećam se kada je svojedobno HDZ pričao o borbi protiv korupcije, pa tako i kada čujem da HDZ se bavi zaštitom svjedoka ne mogu, kako bi to rekao, a da se ne zapitam što je bilo sa svjedocima sa suđenja HDZ-u. Prije ne tako dugo vrijeme oni ne samo da su se sjećali svog kriminala kojeg su radili u HDZ-u, nego su čak davali izjave za medije. Znači stupali su putem medija i govorili ja se kajem zbog toga jer sam za HDZ izvlačio novac. Znači i što se događalo, kako je suđenje odmicalo na osnovu iskaza tih svjedoka. To nisu bili nebitni ljudi. Ja ću vam navesti tko su bili ti svjedoci koji po mojem suđenju trebaju zaštitu. Znači radilo se o Mladenu Barišiću, vašem donedavnom rizničaru, Nevenki Jurak, vlasnici Fimi medije, preko koje ste izvukli sve te milijune, a koje do današnjeg dana u državnu kasu niste vratili, dame i gospodo. I Branke Pavošević, bivše blagajnice, ona je imala knjigu gdje ste se vi potpisivali jedan za drugim, pa su neki tvrdili da se nisu potpisivali. Pa su bila grafološka vještačenja i utvrdilo se da jeste baš vi, gospodo iz HDZ-a, potpisivali izvlačenje milijuna iz državne kase. I zato ste bili osuđeni. Ali što se dogodilo dalje? Kao i Ratko Maček također je svjedočio protiv svoje vlastite stranke. Međutim, dolazimo do presude Vrhovnog suda i presuda HDZ-u pada. HDZ više ne mora vratiti 24 milijuna kuna koje ste izvukli iz državnog proračuna i za razliku od djece koja gladuju u školama, za razliku od njih, vi ste, dame i gospodo, plaćali skupe dostave cateringa na sjednice vašeg predsjedništva sa novcem kojeg ste opljačkali od sirotinje. I što se događa? Ponavlja se suđenje i odjedanput se postavlja pitanje što je sa svjedocima. Odjedanput svi svjedoci koji su u prvom suđenju živopisno opisivali, davali dokaze kojima su vas teško okrivljavali, odjedanput oni se više ničeg ne sjećaju. Oni se više ne smatraju krivima, oni više ne priznaju krivnju. Ono javno kajanje putem medija, skrušenost zamijenila je amnezija. I ja vas pitam, kako je moguće da baš svi svjedoci koji su vas teretili su odjedanput promijenili iskaze, a da pritiska nije bilo? Ja vam garantiram, dame i gospodo, da je tim svjedocima netko sugerirao. Nisu se oni sami dosjetili toga da mijenjaju iskaze. Netko im je sugerirao da to naprave, a ja mogu pretpostaviti i ko. Kada imate suđenje, svjedoke protiv nekoga, onda je logično da taj netko utječe na svjedoke. Mi znamo ko je taj netko, oni su svjedočili protiv HDZ-a, dame i gospodo. I što se dogodilo? Moja pretpostavka je da ste im vi zaprijetili i rekli sve što si govorio na sudu moraš povući, presuda u ponovljenom suđenju, kak se kaže ono iz druge sreće, mora pasti, HDZ mora biti oslobođen, Sanader mora biti oslobođen. A zašto vam to govorim? Kad sam bio kod Dinka Cvitana, glavnog državnog odvjetnika, pitao sam ga zašto se meni politički montiraju optužnice, zbog čega se meni sudi zbog grafita, a vidimo u vašem slučaju sve presude padaju, Ustavni, Vrhovni sud svi idu vama niz dlaku. I on meni kaže, Ivane moj, Sanader neće biti nikada osuđen. Nikada. Znači, ja sam tada pitao gospodina Cvitana, pa čemu onda sva ta farsa, čemu to suđenje, zašto se milijuni proračunskih kuna troše? On je meni rekao, ne znam, veli moraš pitati nekog drugog. I ovo sve što vi radite danas, jučer i što ste radili svo ovo proteklo vrijeme je jedna najobičnija farsa gdje se daje ljudima, ovim mladim ljudima i starijim ljudima, privid, pazite misao, privid da se kriminal kažnjava, privid da postoji pravna država,
privid da će pravda biti zadovoljena. Međutim, to je sve bila laž. Oni koji su pokrali državu, pokrali novac, zna se iz koje su stranke bili, oni protiv kojih su postojali svjedoci i dokazi nikada neće, dame i gospodo, biti osuđeni. Nikada. Znači vi HDZ nikada nećete biti osuđeni jer ste vi ti koji kontrolirate sudove, vi ste ti koji utječete na svjedoke i taj novac, tih 24 milijuna kuna nikad nećete vratiti. Međutim, za razliku od vas, pas Medo je bio osuđen, on je kriv. On je kriv. Zašto je on kriv, a vi niste krivi? A vi ste 100 puta, 1000 puta, milijun puta, da ne kažem gori od tog psa Mede. A pazite ovo, što radite, koji je vrhunac cinizma? Vi koji ste sve to radili, radite montiranu optužnicu protiv mene, idete mi skidati imunitet, sudite mi zbog grafita. I na tom suđenju protiv mene ja sam siguran da za razliku od suđenja vama svjedoci neće mijenjati iskaze. Da svjedoci, policajci neće reći ne sjećam se jesam li vidio gospodina Pernara da šara grafite. Ne sjećam se da sam ga tamo zatekao u to i to vrijeme. Zašto recimo svjedoci na suđenju u vašoj organizaciji neće mijenjati iskaz kad se meni sudi, a kad se vama sudi onda odjedanput svi svjedoci mijenjaju iskaz. I onda nam vi licemjerno tu govorite kako svjedoke treba zaštititi da bi se kriminal kaznio. Ja sad to slušam i pitam se, jel vi mislite na svjedoke protiv mene? Možda mislite tim policajcima treba zaštita, status zaštićenih svjedoka koji će protiv mene svjedočiti. Ja mislim da bi status zaštićenih svjedoka trebalo dati upravo vašim bivšim članovima dojučerašnjim koji su svjedočili protiv vas, a koji su pod, garantiram vam, pritiskom na nagovor. A pazite, znaju svi u HDZ-u ko izađe iz HDZ-a, ko se odmetne, znaju što ga čeka. Znaju što ga čeka, dame i gospodo. Jer ste okrutni prema svima koji se odmetnu od vas. I apeliram ovom prilikom na vašu savjest da pozovete javno, baš vi iz HDZ-a, te svjedoke koji su protiv vas svjedočili i da kažete, kao što ste meni govorili, Pernar, pa zašto se ti braniš imunitetom? Pa ti, Pernar, pozovi neka ti sude. Ja vas pozivam, vi javno pozovite te svjedoke, recite im nemojte mijenjati iskaze, nemojte govoriti da se ne sjećate ako se sjećate. Stranka ne traži od vas da ju štitite i pokrivate. Stranka želi vratiti 24 milijuna kuna koji su ukradeni iz državnog proračuna i koji ste vi usisali u tu, pa ja ne znam kako to nazvati, nego po meni je to kriminalno udruženje, to je za mene kriminalni pothvat, to je za mene zločin protiv države i naroda i što je najgore, vi ste ti koji svima nama već godinama dijelite lekciju o domoljublju, o Hrvatskoj i držite ruku na desnom srcu. Šutite kada se daje minuta šutnje za poginule branitelje, a svojim djelima, onim što ste napravili protiv naše države, zapravo hodate preko njihovih leševa. Dame i gospodo, pokažite da volite ovu zemlju na način da stanete u zaštitu tih svjedoka, ponavljam, s vašeg suđenja, a ne da oni pod vašim pritiskom mijenjaju ploču i odjedanput više nitko nije kriv, nitko se ničeg ne sjeća i tako dalje i tako dalje. Hvala vam. Hvala lijepo. Kolega Pernar, i vi ste svjesni koliko ste otišli od teme, ali danas smo jako liberalni. Jedino ste zaboravili spomenuti zaštitu svjedoka protiv psa Mede. To ste propustili. No, idemo na replike. Prva replika uvaženog zastupnika Steve Culeja. Poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege, dragi gosti. Duboko dirnut izlaganjem našega mladoga kolege Ivana, nisam mogao a da ne pomislim i na svoju djecu, na svoja 3 sina od koja su 2 nezaposlena, mada su već debelo punoljetni. Ja njega to razumijem ga. I u pravu je čak.
potvrđujem njegove riječi kao istinite. A isto to potvrdio i kolega Maras kada je rekao da u HDZ najvećim dijelom su bile uvučene neke strukture iz bivših vlasti koje su ciljano došle na valovima domoljublja stvaranja Hrvatske države, pa su na tom istom Titaniku, kako volite govoriti, ufurali se u našu Hrvatsku državu i tako u njezine kase, blagajne, pravosuđe, MUP i sve ostale strukture, pa su se tu začahurile kao čirevi unutarnji, pa su kontaminirali područje oko sebe, pa su se uzeli Atlantike i ostale firme. Sjetite se samo čija su to djeca koja su pouzimala bogatstvo ove Hrvatske. Ja ne kažem da u HDZ-u nije bilo oni koji su brojali novce pa nešto palo dole. Bilo je i kod vas. Nije bilo kod mene na frontu, na Velebitu što sam vam pričao o onom mom slučaju, a niste htjeli slušati. Pa nisam ja, ne ja, nego nisu branitelji Hrvatske išli u rat da bi opljačkali Hrvatsku kako puno puta ste voljeli reći i izložiti, sve nastaviti u isti koš. Nisam vam jednom rekao šaraj malo, nemoj po nama. Isto tako, zamolio sam te u restoranu kada još govoriš o lopovluku, o prikrivanju. Pa daj reci slučaj malo i sa one strane. Zamolio sam te za izvjesnog kolegu. Nisi htio. Neću ga spomenuti, da sam ga 100 puta spomenuo, gleda me. Nisi htio. Hvala. U tome je stvar, kolega. Hvala. Odgovorit će uvaženi kolega Pernar. Gospodine Culej, vi ste rekli da vaša djeca ne rade. Da, ja vjerujem da ni sin od Luke Rajića također ne radi. Ali, sudeći po njegovim objavama, ja vidim tamo luksuzne limuzine, vidim kako se razmahuje novcem, dragi gospodine, dok mnogi drugi mladi ljudi maltene bez kuna u džepu napuštaju našu zemlju. Ja vjerujem da vaš sin nije jedini u HDZ-u, da vi niste jedini zastupnik čija djeca ne rade, ali čisto iskreno sumnjam da neko tu djecu vodi pod ruku u pučku kuhinju. I mislim da su tu drugi razlozi zašto oni ne rade. I zapitajte se s druge strane, ako su pak vaša djeca sposobna i vrijedna i žele raditi, a ne mogu naći posao u ovoj državi, kao što ste sad upravo napomenuli, to jest pokušali sugerirati, zapitajte se kakva je politika koju vodite. Zapitajte se. Ako bi vaša djeca htjela raditi, a vi kao saborski zastupnik HDZ-a ih niste u stanju zaposliti, pa kako će onda neko kome tata nije saborski zastupnik u HDZ-u naći posao? A onda ćete naći odgovor na pitanje zbog čega se autobusima napušta našu zemlju, ali naravno vi ćete tvrditi da je vaša politika dobra, da HDZ vodi Hrvatsku u pravom smjeru. A mene koji vam ukazujem da postoji problem, da nešto treba mijenjati, meni ćete reći vi ste demagog. A vi ste ti koji ste govorili ljudima da ćemo vam 1000 eura za novo dijete, otvorit ćemo ne znam koliko stotina tisuća radnih mjesta i tako dalje. A mene se proziva za demagog. Ja lažna obećanja gospodine Culej ne dajem. I žalosno je ovo sve što moram slušati od vas i s čime zapravo samo sablažnjavate hrvatsku javnost. Hvala. Sljedeća replika uvaženog zastupnika Željka Lenarta. Izvolite. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče i moram stvarno vam priznati da ste danas preliberalni u odnosu na raspravu jer danas više raspravljamo. Nikad zadovoljni. Moram vam priznati evo što je. Danas smo se više udaljili o tome i cijelo vrijeme pričamo kuda se raspao Savez komunista Jugoslavije, pa svi to znaju u ovoj državi pa ne moramo o tome ljudima pričati. Pa dobro, evo general kaže da su tu. Neki nisu, evo moram priznati, neki su bili mlađi i tako. Mislim da kada raspravljamo o zaštiti svjedoka i o svim tim stvarima, pa ljudi moji moramo malo razmišljati da i ove kamere prenose to u javnosti, da nas hrvatski narod sluša i da se smije od ovoga što mi danas ovdje pričamo i o čemu razglabamo, umjesto da razglabamo stvarno o onoj pravoj situaciji koja u Hrvatskoj je problem, to je zaštita svjedoka. Pa ja vas pitam, kako danas zaštititi svjedoka u jednom velikom procesu? Nabrojani su procesi, akteri, ja ih neću nabrajati jer ne želim ovdje međustranačke obračune sudjelovati u tome.
gdje mi u Hrvatskoj možemo sakriti svjedoka promjenom identiteta? Pa nas je 4 milijuna, pa mali smo ljudi, pa nismo mi Amerika da možemo sakriti jednog svjedoka. Pa koji svjedok nakon prijetnje i uvjeravanja bilo koje naše institucije će vjerovati da će ga netko zaštititi od onih koji su moćni, a znate da je osveta jelo koje se jede hladno i da nakon svega toga oni koji stvarno se drže svog iskaza i žele da oni koji su krivi za nešto, a pogotovo za pljačku države, da stvarno završe u zatvoru, pa ti ljudi, nema takvog čovjeka ovdje, vjerujte, svi imaju djecu, svi imaju nekoga koji im je drag, a pritisci su onda na sve te ljude. Ako želimo to stvarno riješiti da svjedoci svjedoče o onome što se je dogodilo, onda moramo to kompleksnije, po kompleksnim pitanjima se zabaviti i moramo poraditi na institucijama koji drže papire, koji drže informacije i koji su biti krivi za to što nam informacije izlaze. Hvala. Hvala lijepo. Odgovor uvaženog zastupnika Pernara. Hvala predsjedavajući. Pa htio bih reći jednu misao. Kaže gospodin da ljudi koji nas gledaju danas da se oni smiju. Ali ja vam garantiram, možda on dok ovo sluša se smije, ali ljudi koji su politikom te jedne kriminalne grupe ljudi organizirane doveli Hrvatsku do toga da oni moraju kopati po smeću, da nemaju za platiti struju, da ih stišće Hanžeković ovrhama, da se smrzavaju, dame i gospodo, čekajući u redu na besplatan obrok, koji moraju boce skupljati. Mislite li vi da je njima smiješno kada netko kaže da je HDZ ukrao 24 milijuna kuna i da ih ne želi vratiti, da će ih sud osloboditi? I kad se ukaže na takav kriminal i da upravo takvi ljudi vode državu i drže lekcije o domoljublju, dok oni nemaju za kruh, mislite li vi da je njima smiješno to slušati? Ja vam garantiram da nije. Možda vama je. Možda i HDZ-ovcima koji ovo slušaju je, jer se smiju. Smiju se i govore kako smo nadmudrili sustav. Kako smo opljačkali državu, a ne može nam niko ništa. I smiju se i kažu dobit ćemo opet izbore. Opet će ljudi glasati za nas. Da, gospodine, možda se vaš predsjednik stranke, odnosno predsjednik HDZ-a, on se možda smije. On se možda smije dok sluša ovu raspravu i misli si, pa koja si ti budala, Pernaru? Ispričavam se što niste HDZ-ovac, ali aludiram na to što kaže da se ljudi smiju. Što se ljudi smiju. Hvala lijepa. Hvala. Sljedeća replika je uvaženog zastupnika Joška Klisovića. Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. Poštovani zastupniče Pernar, u svom izlaganju spomenuli ste jednu činjenicu koja može biti popriličan problem glavnom državnom odvjetniku, a to je da vam je kazao da gospodin Sanader nikada neće biti osuđen. E sad, ta činjenica koju ste iznijeli ovdje u Saboru može se tumačiti barem na dva načina. Jedan način je da gospodin Cvitan ne želi voditi postupak na način da gospodin Sanader bude osuđen, dakle učiniti sve što je u njegovoj moći da izvede dokaze koje ima kako bi došlo do osuđujuće presude. U narodu se šuška da se povremeno namjerno rade proceduralne greške kako bi onda Vrhovni ili Ustavni sud na kraju mogao presudu odbaciti. No to je sve conspiracy theory, dakle teorija konspiracije, ja nemam dokaze za to, samo kažem šuška se. Drugi način kako se može tumačiti vaša izjava je da će gospodin Cvitan učiniti sve što je u njegovoj moći da dovede do osuđujuće presude koristeći sve dokaze koje ima i da ih izvede na pravi zakonski način, ali da netko kontrolira hrvatsko pravosuđe, netko iz sjene. Volio bih da nam kažete tko to kontrolira hrvatsko pravosuđe i da li ustvari trebamo tumačiti vaše riječi na ovaj prvi način kako sam spomenuo ili na ovaj drugi način kako sam spomenuo. Hvala lijepo. Hvala. Odgovorit će poštovani zastupnik Pernar. Pa evo, gospodine Klisović, ako se ne varam, iz SDP-a, moj uvaženi kolega. A što da vam kažem? U ovoj zemlji je veća vjerojatnost da ću ja biti osuđen za kriminal, šaranje grafita, nego da će jedna
znači vladajuća stranka, biti osuđena za krađu 24 milijuna kuna iz državnog proračuna. I da stvar bude apsurdnija, ta vlast koja je u kriminalu ne do grla, nego su potopljeni u kriminalu kao ronioc s bocom. Kao ronioc s bocom koji prevrće zlatne poluge po dnu mora. Takva ekipa, gospodine dragi, procesuira mene. Takvi ljudi dižu montirane postupke. Takvi ljudi će izvoditi svjedoke protiv mene na suđenju. I ja, gospodine Klisović, za razliku od HDZ-a i gospodina Sanadera, ne sumnjam u ishod svojeg. Zapravo, ni ja ni oni ne sumnjaju u ishod naših postupaka. Ja znam da ću biti osuđen, znam da je samo pitanje vremena kada će se u sudnici čuti kriv je. Optuženik je kriv. I znam da me Ustavni sud i Vrhovni neće osloboditi. Nemam uopće dvojbe oko toga. A isto tako meni je, kao što ste rekli, glavni državni odvjetnik nedvojbeno dao do znanja, rekao mi je: Ivane, to nije do mene. Tako mi je odgovorio. Jer se postavlja teza da je on taj koji tobože sabotira istrage. A fućka se njemu, nije to do njega osobno, nego se jednostavno radi o tome da je državno odvjetništvo pod pritiskom, da se HDZ-ov kriminal ne procesuira, a kada sam ja bio po optužnici uhvaćen sa sprejem i grafitima, tada se optužnica dizala u roku 2 mjeseca. Tu su se skidalo se imunitet i tako dalje. Ali nažalost ovi ljudi, kao što je rekao Vlado Gotovac, nemaju srama, jer da imaju srama ne bi ovo radili. Hvala. Sljedeća replika je uvaženog zastupnika Željka Glasnovića. Poštovani predsjedniče Sabora, ja mislim Pernar, ako slušate 30 sekundi da ne buljite u taj mobitel ili tamo, ja bih rekao, jedanput otvorite uši, vi sebe slušate, nikog drugog. Ja bih rekao ovo: prvenstveno istina nije selektivna, ali neki pate ove selektivne amnezije, vi se bojite neke stvari reći. A koje stvari bojite? Šta je geneza svega ovoga? Zaštita svjedoka. Pa ko vam sjedi na sudovima, državno odvjetništvo? Ko su ti ljudi koji su u bivšem sustavu ljudi zatvarali što su pisali da je neko je pričao vic da je Tito farbo kosu 2 godine. Ali tamo mladi gospoda, tamo meni desno i lijevo, mislim desno, to je veoma smiješno tu, umiru svjedoci, umiru u Kanadi, Australiji, njih niko ne pita. A šta ih niko ne pita? Niko ne pita za 140 masovnih grobnica u Zagrebu, ovdje gdje je poginulo 30.000 ljudi. Niko ne pita za šefa OZNE u Bjelovaru, gdje imate 100 masovnih grobnica, šuma Lug, gdje su ljudi vezani za drva i živo spaljivani. Niko ne govori o najvećem ekonomskom zločinu u povijesti jugoistočne Europe, to je privatizacija, nacionalizacija. O tome se šuti. Selektivna amnezija. Pa kako možete pobiti pola milijuna ljudi, o tome niko ne govori? Šta je sa novcem, mister Varga, molim? Šta se događa sa najvećom pljačkom do 90. gdje su $100 milijuna izvučene na bankovne račune vani i sad se vraćaju natrag kao direkt stranu investiciju? Ko je arhitekt privatizacije i pretvorbe? Ko su ti ljudi? Ko je najbolje znao cijenu poduzeća na otvorenom tržištu? Po centralni komitet, danas vam vlada feldmaršali, nije bitno koji su stranci. Zašto su jedine zemlje u Europi koje nisu provele lustracijske zakone postkomunističke Europskoj uniji Slovenija i Hrvatska? To je zašto nema istine, zašto nema katarze, to je zašto danas slovi jedan čovjek ovdje, govori o holokaustu, a niko u Hrvatskoj nije čuo riječ holodomor, gladomor. Šta je nama? I mi očekujemo katarzu, a za katarzu potpuno je cjelovita istina. Hvala. Odgovorit će poštovani zastupnik Pernar. Uvaženi kolega Glasnović, pitate zbog čega zločini nisu procesuirani. Ja ću vam dati odgovor. Zato jer u DORH-u postoji redoslijed prioriteta. Odnosno kada je pitao kolega iz Lacković, gradonačelnik Đurđevca, on je pitao Dinka Cvitana: a zašto se ne procesuiraju ratni zločini? Zašto se recimo, vi da ga pitate zašto se ne procesuira, točno ovo iz komunizma, svi ti zločini.
A znate što, ubojstvo, ovo što ste govorili da su vezali ljude za drva i žive spaljivali. Dobro, točno. I ekonomski zločin, krađa, zapravo otimanje privatne imovine. Zašto se to ne procesuira? On je rekao na to pitanje, kaže, odgovor nemamo resursa. Znači za određeni kriminal resursa nema, ali za moje grafitiranje resursa ima. Zapitajte se gospodine Glasnović, da li je prioritet ove Vlade da se vrati oteta imovina u komunizmu, da se komunistički zločini kazne, da svjedoci na suđenju HDZ-u govore istinu, a ne da pod pritiskom mijenjaju iskaze i pate svi od kolektivne amnezije, ili je prioritet gospodina Plenkovića nešto drugo? Kad sam tu bio 2 dana prije mojeg izbacivanja iz Sabora, na moju nevjericu premijer Plenković je rekao da će prioritet ove Vlade biti ne borba protiv korupcije, ne zaštita svjedoka, ne zaustavljanje bijega mladih ljudi iz zemlje, ne deblokada računa, ne promjena monetarne politike. Ne, on je rekao prioritet će biti borba protiv vas iz Živog zida. Borba protiv vas iz Živog zida. Da vas ne bude, u konačnici on je pričao tobože politička borba, iako ja kad čujem politička borba iz ustiju HDZ-a, o tom potom, je rekao cilj je da vas u ovom Saboru ne bude, gospodine dragi. To je prioritet ove Vlade i od takve Vlade ne možete ništa dobro, nažalost, očekivati. Hvala. Hvala. Sljedeća pojedinačna rasprava je uvaženog zastupnika Mire Bulja. Hvala lijepa predsjedavajući.